dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme pristupe učenici Isusu pa ga zapitaju: zašto im zborišu prispodobama? On im odgovori: zato što je vama dano znati o tajstva kraljevstva nebeskoga, a njima nije dano. Doista, onomu tko ima daće se i obilovaće, a onomu tko nema oduzet će se i ono što ima. U prispodobama im zborim zato što gledajući ne vide i slušajući ne čuju i ne razumiju. Tako se ispunja na njima proroštvo Izajino koje govori: slušat ćete slušati i nećete razumjeti, gledat ćete gledati i nećete vidjeti, jer usalilo se srce naroda ovog, uši začepiše, oči zatvoriše, da očima ne vide, ušima ne čuju, srcem ne razumiju, te se ne obrate, pa ih izlječim. A blago vašim očima što vide i ušima što slušaju. Zaista kažem vam, mnogi su proroci i pravednici željeli vidjeti što vi gledate, ali nisu vidjeli, i čuti što vi slušate, ali nisu čuli. Poštovani slušatelji, kad bi vam netko postavio pitanje: vjerujete li da Bog postoji ili znate da Bog postoji, što biste odgovorili? Možete na trenutak i zaustaviti ovaj video i razmisliti. Dakle, vjerujete li da Bog postoji ili znate da Bog postoji? Ja bih odgovorio: znam da Bog postoji. Jer vjera je jedna specifična vrsta znanja. Znanje jedne drugačije naravi. Znanje čovjekove nutrine ili srca, koje se ne temelji na eksperimentalnim dokazima. Jer Bog je nadnaravan, nadilazi našu narav i naše naravne načine na koje možemo nešto u znanstvenom laboratoriju dokazati ili opovrgnuti. Nego vjera kao duhovno znanje temelji se na dokazima drugačijeg reda koje je Bog dao u povijesti spasenja i koje nam i danas daje u našim životima. Kršćanin dakle zna da Bog postoji, u to je duboko uvjeren, u to ne sumnja. A kršćanin vjeruje Bogu u smislu da ima povjerenje u njega i njegovu ljubav. To je zapravo vjera, vjerovati Bogu za kojeg znaš da postoji. Imati povjerenja da je onaj koji jest s tobom na putu života i da vodi brigu o svemu. Na spomendan svetog Joakima i Ane, djeda i bake našeg gospodina, slušamo danas u Evanđelju kako Isus kaže svojim slušateljima, suvremenicima, da su mnogi željeli vidjeti ono što oni sada vide i čuti ono što sada oni slušaju, ali nisu vidjeli niti čuli. No i mi danas, koji Isusa također nismo fizički vidjeli niti čuli, doista možemo pogledom duha vidjeti Isusa u našem životu i u ovom svijetu danas i sluhom srca čuti njegov glas u njegovoj crkvi i u njegovom svetom pismu. I možemo znati da on jest, da je tu. I tu vjersku spoznaju Boga, to duhovno znanje trebamo danomice jačati i produbljivati. Kako bismo ga mogli učinkovito prenijeti drugima, osobito naraštajima koji dolaze. Zanimljivo je primijetiti da ime Joakim u hebrejskom jeziku znači pripremanje gospodinovo, što se vrlo lijepo poklapa sa činjenicom da je Joakim bio otac blažen djevice Marije i djed Isusa Krista. I prema predaji, on i njegova supruga Ana dugo nisu mogli imati djece, te su Mariju, nakon mnogo godina bogobojaznog života i molitve, dobili u svojoj starijoj dobi. I zato se zagovoru svete Ane osobito utječu bračni parovi koji imaju poteškoće vezane uz dobivanje djece.
A sveta Ana se često prikazuje na slikama kako poučava svoju kćer, malenu Mariju. I možemo reći da je preko nje i Joakima Bog postavio duhovne temelje za ono što će Marija kasnije u životu postati. Dakle, prije nego što je sam Bog izravno Mariju poučavao, poučavao ju je preko njezinih roditelja. Oni su na neki način pripremili teren za gospodina, postavili dobre temelje. I tu je važna poruka za nas danas, osobito za one među nama koji su roditelji. Koliko je važno djetetu dati u najranijim razdobljima života dobre temelje, mnogo ljubavi prije svega i mnogo dobrih riječi o Božjoj ljubavi i o njegovom naumu za čovjekov život, o njegovim pravilima i principima. Jer ako se temelji dobro postave, teže će se dogoditi, iako niti to nije isključeno zbog ljudske slobode, da dijete kasnije u životu zaluta na krivi put. Jer kada se nađe na raskrižima života, sjetit ćeš se tih pouka roditeljskih i one će ga usmjeriti i čuvati. No neka bude spomenuto i to da oni koji nisu primili u djetinjstvu temelje za vjerski život, mogu to nekako nadoknaditi uz Božju pomoć kasnije u svom životu, jer Bog pronalazi svoj put do svakog čovjeka gdje god se čovjek nalazio. Ali ipak u redovitim prilikama poželjno je usaditi u dijete već u najranijoj dobi života vjeru u gospodina i vrijednosti koje iz kršćanske vjere proizlaze. Draga braćo i sestre koji pod svokom slušate Božju riječ, završio bih ovo razmišljanje danas sa jednim primjerom iz života koji mi je osvježio vjeru i baš me obradovao, pa ga želim i s vama podijeliti. Jedna mi je gospođa nedavno ispričala kako je njezin sin, prije nego što je trebao krenuti u osnovnu školu, dobio bolest vitiligo, kod koje se na raznim dijelovima tijela pojave bijele mrlje zbog depigmentacije. I njezin sin je dobio jednu veliku bijelu mrlju na obrazu lica, ali i na nekim drugim dijelovima tijela. I ta je majka, kao vjernica, žarko molila gospodina otprilike ovako. U redu, gospodine, ako je ta bolest svojevrsni križ koji moje dijete mora nositi, neka bude tvoja volja. Ali ja bih te ipak kao majka molila da makneš barem mrlju sa njegovog obraza. I ona kaže da je istog časa pred njezinim očima bijela mrlja na obrazu sina nestala, dakle vratio se pigment, a na ostalim dijelovima tijela mrlje su ostale. Eto, braćo i sestre, to je jedan od mnogih i prekrasnih znakova koje nam Bog daje kako bismo znali da On jest i kako bismo njemu vjerovali, povjerili mu čitav svoj život i živote svih svojih dragih i slijedili ga. Neka vam, dragi slušatelji, na putu vjere pomogne danas i zagovor svetog Joakima i Ane. Amen.